Akcijom besplatnog mjerenja krvnog pritiska i šećera u krvi te savjetodavnim razgovorom sa građanima predstavnici Doma zdravlja Istočno Sarajevo obilježili su Međunarodni dan zdravlja. Obilježavanje 7. aprila Međunarodnog dana zdravlja bila je prilika da građani Istočnog Sarajeva bez odlaska u ambulantu provjere svoje zdravstveno stanje te da dobiju savjete od ljekara kako preventivno da djeluju da bi očuvali zdravlje. O organizovanoj besplatnoj akciji mjerenja krvnog pritiska i šećera u krvi na Trgu Srbija građani imaju riječi hvale. Izvadila sve nalaze ovdje, svaka čast, podržavam ovo i ovo malo treba češće. Za nas stare pogotovo ovdje. Ovo je jako divna akcija, pohvalna. Jutro sam vidio na televiziji federalnoj da se ovdje akcija ova provodi i došao sam da izmjerim. U 10 minuta možete sve dobiti. Kako su vam nalazi? Nalazi su odlični, kao u dječaka. Malo je povišen tlak, ali to je i šećer, ali dobro je. Da godine koliko imam, 62 godine, to je odlično. Super su mi rezultati, nisam baš nešto osjetljiva, ni da sam bolešljiva, ali da znam, ba, nisam odavno išla ljekar, pa da znam, evo sad znam šećer, ali nemam ni šećer, ni pritisak, ja to nemam inače, ali neka se poveća, a super je. Slučajno sam naišla, baš mi je drago što sam to odradila. Iz Doma zdravlja Istočno Sarajevo kažu da je akcija organizovana kako bi se podigla svijest stanovništva o značaju preventivnog djelovanja. Generalno cilj nam je da razgovaramo sa pacijentima i da im ukažemo na hronična stanja, na prevenciju komplikacija i generalno kako da, iako imaju to hronično stanje, i dalje vode neki zdrav život. Generalno zasniva se na dovoljno fizičku aktivnost, znači u prosjeku nekih pola sata dnevno, na zdravoj ishrani koja podrazumijeva unos što veći broj makro i mikronutrijenata, a manji broj zaštićenih masnih kiselina, zatim rafiniranih šećera i sl. I generalno jeli da budu u toku sa svojim poročnim ljekarima, da ukoliko im terapija koju priju ne odgovara, da se njima jave da bi se spriječile još dodatni neželjeni efekt. Međunarodni dan zdravlja smo shvatili jako ozbiljno i na inicijativu naših mladih koleginica odlučili smo se da organizujemo i da se približimo našem stanovništvu, da organizujemo jedan preventivni razgovor sa pregledima jednostavnijim kako bi stanovništvo moglo da utvrdi svoje zdravstveno stanje, a i naravno da se posavjetuje sa doktorima. Željeli smo time da kažemo da su naša vrata uvijek otvorena za stanovništvo, da uvijek mogu potražiti u Domu zdravlja naravno zdravstvenu zaštitu i da se uvijek mogu konsultovati sa svojim ljekarima, da smo dostupni našim sugrađanima. Međunarodni dan zdravlja obilježava se 7. aprila, a cilj je da se svake godine skrene pažnja na neku oblast koja je prioritetna u zdravstvenom smislu.